Današnji dan početak je novog poglavlja za studente koji su svoje školovanje odlučili nastaviti u Slavonskom Brodu. Slavonski Brod jer je manji grad, nije užurban grad ko Zagreb i to sve. Općenito sviđa mi se Slavonija i grad kao grad me od uvijek privlačio, tako da ovo mi je baš bio prvi izbor. Jednostavan je grad, lijep je i mislim da će mi lijepo ići i da će biti dobro. Uz pristupačnost budućeg mjesta boravka, jedan od glavnih kriterija pri odabiru zanimanja mogućnost je pronalaska posla. Jer sam već išao strojarstvo u Kutini i čini mi se kao da je zagarantiran posao poslije, jer znam da je to dosta tražen posao. Gotovo je zagarantiran posao nakon toga i htio sam baš Slavonski Brod. Kao i brojni drugi studenti, pa su, navodi rektor, brojke bolje od prosjeka na državnoj razini, što i ne čudi, jer sve učilište nudi puno mogućnosti. Atraktivni studijski programi, studijski programi koji pružaju mogućnost zaposlenja. Iza mojih leđa je tvornica Đuro Đaković u kojoj će raditi strojari, u kojoj će raditi stručnjaci informatike, ekonomisti. Oni će imati obitelji, djecu koju će odgajati naši odgojitelji i naši učitelji. Tu je i biotehnički odjel na kojemu se obrazuju stručnjaci za proizvodnju kvalitetne hrane i zaštitu prirode. Na samome početku akademske godine mnogi od njih prvi puta odvažit će se i na samostalan život. Pa se kod studenata javlja dilema privatni smještaj ili studentski dom. Za studente je najpovoljniji studentski dom pod uvjetima koji su usporedivi sa uvjetima u drugim sveučilišnim gradovima i veleučilišnim gradovima. Kapaciteta za sve u Slavonskom Brodu nema dovoljno, stoga je u tijeku projekt izgradnje novog studentskog doma. Građevinska bi trebala biti dozvola gotova do kraja ove kalendarske godine, negdje 5. i 6. mjesec, sve kompletno. S građevinskom dozvolom mi već imamo mogućnost da se prijavimo na neke projekte. I tako osiguraju najpovoljniji smještaj svojim budućim studentima. Današnji svečani program bio je prilika za poželjeti dobrodošlicu svim brucošima, te izraziti nadu kako će i do završetka studija ostati u istom broju.